i domaći i inozemni stručnjaci, a Saboru mora biti predočena do kraja listopada. Vlada je također odlučila prodati 2 državna zrakoplova te kupiti 2 manje namjenske letjelice. Na tržištu se 2 Challengera mogu prodati za $35 milijuna. Taj je iznos dostatan za kupnju 2 manjih zrakoplova, višenamjenskog Hawkera i protupožarnog Canadera. Da bi se onda po 2 aviona mogli stacionirati, 2 u Dubrovniku, 2 u Splitu i 2 u Zadru. Hawker se osim za prijevoz 8 do 10 putnika može koristiti za kontrolu aerodromske opreme i prijevoz unesrećenih. Mislim da su velike vrijednosti u pitanju i da moramo imati konkretnije elemente pred sobom kad donosimo takvu odluku. Pojedinosti kupoprodaje i odabira posrednika razradit će Ministarstva obrane, prometa, financija i unutarnjih poslova. U sklopu programa štednje vlada je donijela odluku o uvjetima korištenja službenih automobila, mobitela te novca za reprezentaciju i dnevnice. Racionalizacija je obuhvatila i